Splitska policija sinoć je nekoliko minuta prije ponoći zaprimila dojavu o nesvakidašnjem incidentu u gradskoj luci. Naime, taksi vozilo završilo je u moru, no srećom vozač i njegov putnik prošli su bez ozljeda. Policijski službenici izašli su na teren i obavili očevid. Utvrđeno je kako 65-godišnji vozač taksija nije prilagodio brzinu kretanja uvjetima na cesti, što je rezultiralo gubitkom kontrole nad vozilom i padom u more. Iako su završili u vodi, vozač i putnik uspjeli su isplivati na kopno bez potrebe za medicinskom intervencijom. Incident je snimljen kamerom, a na snimci se vidi kako se taksi kreće sporom brzinom i neposredno prije pada skreće prema rubu rive. Izgleda da vozač nije primijetio da se ispred njega nalazi more.